kao jedno od potpomognutih područja u Republici Hrvatskoj, kao jedno od područja u kojem se najteže živi u Republici Hrvatskoj, od početka sam upozoravala na mogući porast obiteljskog nasilja u toj županiji. Porast je naravno potenciran i činjenicom da ljudi žive u kontejnerima, u malim prostorima, u skučenim uvjetima su smještene cijele obitelji. Nažalost, moram reći da su moje slutnje zadobile i konkretnu potvrdu u vidu podataka koje govore o dramatičnom porastu obiteljskog nasilja u Sisačko-moslavačkoj županiji. Naime, radi se u usporednoj analizi siječnja i veljače ove godine u odnosu na siječanj i veljaču prošle godine. U tom smislu govorimo o povećanju ukupnog broja počinitelja za 8,7%, ali i žrtava za 40,3%. Prekršaja nasilja u obitelji.